Dobar dan, ja sam Ivica Penić, osnivač Marijevem Akademije uspjeha i kreator programa Super prodavač. Ili kako razviti i iskoristiti komparativne prednosti u prodaji. Ali i niz drugih programa iz oblasti osobnog razvoja, upravljanja ciljevima, razvijanja ideja i pakiranja proizvoda, prodaje i online marketinga. Moj cilj i misija Marijevim Akademije uspjeha je da vas inspiriram, motiviram i educiram. Da pomognem onima koji se svakodnevno bore sa problemima, koji rade naporno i svoje vrijeme i energiju mijenjaju za neadekvatnu naknadu. Prodavač sam od svoje 16. godine, dakle već 18 godina radim u prodaji, a posljednjih 6 godina se bavim treningom prodajnog osoblja i prodajnih timova. Danas ću vam pokazati što je potrebno kako bi postali super prodavač i imali prihode shodno tom nazivu. Pokazat ću vam 9 tajni koje morate znati kako bi imali uspjeh u prodaji. Dat ću vam jednostavan test kako bi ustanovili svoje slabe strane, odnosno uska grla u izvedbi, ali i plan akcije kako da ih eliminirate. Ali prije nego što počnem, htio bih riješiti 2 mita. Prvi mit koji kaže da je prodaja negativna stvar, da prodaja nije za mene, da to nije ono s čim se ja želim baviti. Po svojoj definiciji, prodaja je nagovaranje kupaca da vam vjeruje i ustupi novčana sredstva za uslugu ili proizvod koji će koristiti nekada u budućnosti. Kako bi vam neko vjerovao, morate izgraditi povjerenje, a s tim i prodaja dobiva novu definiciju. I moramo ju tretirati kao svojevrsnu izgradnju mosta od vas, davatelja usluge ili proizvoda, do kupca, primatelja usluge ili proizvoda. Uspjeh i rezultat prodaje će biti onoliko dobar koliko je dobar most koji se sagradio. Prodaja je integrirana u 95% aktivnosti koji se trenutno događaju na zemlji. Prodaja je vještina koju koristimo od malih nogu, kako bi utjecali na druge. Djeca mijenjaju zagrljaje i poljupce za igračke i slatkiše. Pregovaramo oko TV programa koju ćemo gledati. Dogovaramo se gdje ćemo izaći na kavu ili koji restoran odabrati. Dokazujemo zašto je neki klub, politička stranka, osoba ili firma bolji od neke druge. Bez obzira što radite, s čim se bavite, vi prodajete svoj rad ili uslugu za novce koje vam dolaze u obliku plaće i tako dalje. Jer ne zaboravite, bez obzira što radite, da bi zaradili za život, vi jeste u... Ako mi još uvijek ne vjerujete, razmislite o ovome. Od trenutka kad ustaneš iz kreveta, do trenutka kad ponovo odiš na spavanje, ono što radiš između je komunikacija, pregovaranje, uvjeravanje, otkrivanje potreba drugih, savjetovanje, dogovaranje. I što si bolji i efikasniji u tim stvarima, to ćeš više prilika dobiti. Ili jednostavnije rečeno, bolje ćeš se prodati. Dakle, vi jeste u prodaji. Prodaja je integrirana u 95% ljudskih aktivnosti, a samim time i ne može biti negativna kako je neki smatraju i prikazuju. Drugi mit, za prodaju se treba roditi. To je još veća nebuloza od prvog mita. Da li stvarno mislite da je neko genetski predodređen da bude dobar prodavač? Prodaja je vještina, a vještinu može bilo tko naučiti, samo se mora potruditi. Pogledajte ljude oko sebe. Koliko njih se bavi sa nečim s čim vi se ne bi mogli baviti ili to ne znate? Jel mislite da ste sposobni naučiti neki jezik, recimo u godinu dana? Kineski vam možda danas izgleda kao nemoguća misija. Ali zamislite da godinu dana, svaki dan, učite kineski. Bili biste bliže rezultatu. Prodaja je egzaktna znanost. Ima svoja pravila i svoje procese. To je vještina koja će vam osigurati kvalitetniji život i omogućiti utjecaj na zajednicu. To nas dovodi do odlika ili vrlina superprodavača. Koje su to odlike? Postoje brojne teorije o tome što dobar prodavač mora imati, znati, umjeti. Te koje su mu osnovne odlike ili vrline? Pa se spominju ambicija, hrabrost, iskrenost, empatija, spremnost, odgovornost, energičnost, entuzijazam. Sve su ovo odlike koje čine jednog dobrog prodavača, ali samo jedna je vrlina koja čini razliku između prodavača i super prodavača, a to je pozitivna slika o sebi. Vaša slika koju imate o sebi utječe na vaše samopouzdanje, a samopouzdanje na odnos prema drugima. Ako imate pozitivnu sliku o sebi,
Imate pozitivne vrline i pozitivna vjerovanja. Ako su vam vjerovanja pozitivna, očekujete da će se pozitivne stvari dogoditi. I to postaje vaš mentalni sklop. Na svakoj prodajnoj prezentaciji očekujete da ćete uspjeti, da ćete zaključiti prodaju. To postaje vaš mentalni sklop. Kaže se, postat ćeš ono o čemu razmišljaš većinu svoga vremena. To znači da ako vjeruješ i gledaš sebe kao uspješnog prodavača, da ćeš to postati sa vremenom. Jeste li znali da vas drugi ljudi gledaju onako kako se sami predstavite ili kako vas neko drugi predstavi? To je logično, zar ne? Što ako se predstavite kao prodajni savjetnik? Čovjek koji je pun samopouzdanja i koji zna što govori. Ako kažete svom klijentu da niste došli da nešto prodate, nego da samo postavite nekoliko pitanja kako bi ustanovili njegove potrebe i možda mu možete pomoći sa njegovim potrebama. Posebno ako radite u business to business prodaji, jer vaš klijent treba vaš proizvod kao sirovinu za svoj proizvod koji će plasirati na tržište. A vi ste tu da mu pomognete da napravi najbolji odabir za sebe i za svoju kompaniju. Zamislite jedan primjer. Uđete u trgovinu i tražite 200 grama salame. Prodavačica vam kaže da je baš akcija dalmatinskog pršuta i da za malo više novaca možete dobiti odličan pršut umjesto salame koju ste tražili. Kako bi reagirali? Da li bi na blagajni platili više novaca? Da li bi gledali prodavačicu kao nekoga tko vam uvalio nešto što niste željeli? Ili nekoga ko vam je preporučio nešto što će vam donijeti veće zadovoljstvo u životu? Vi ste stručnjak, savjetnik, onaj koji poznaje proizvode, prilike, onaj koji ima iskustva sa drugim sličnim kupcima i sličnim problemima. I vi ste tu da pomognete svom klijentu da nađe najbolje rješenje za sebe i svoju firmu. To je definicija super prodavača. Da vas pitam, što mislite, ako nastupite na taj način, kako će vaš klijent reagirati? Da li će se otvoriti i lakše odgovarati na vaša pitanja? Da li će vam reći svoje probleme i svoje dileme? Da li će vam možda pokazati ponude drugih vama konkurentskih kompanija? Ukoliko zaključite prodaju, da li mislite da s tim kupcem možete imati problema oko naplate? Prodaja je proces kao i svaki drugi i ima svoje zakonitosti i redoslijed koraka koji se moraju napraviti kako bi prodaja bila uspješna. U sljedećem videu ću vam pokazati koje su to faze, zakonitosti i pokazat ću vam 9 tajni za uspjeh u prodaji. Zato nas pratite i dalje.